Dobro večer svima. Dakle, kako smo se jučer upoznali, danas ćemo zapravo nastaviti priču o suvremenim i modernim hrvatskim pjesnicima. Samo kratke rezime onoga što smo jučer, o čemu smo jučer govorili, jest zapravo hrvatska moderna, odnosno u najvećem dijelu Antun Gustav Matoš, jer on je zapravo središnja figura hrvatske moderne. Naravno, prije objašnjavanja same njegovog književnog rada smo se zapravo morali objasniti određene povijesne i društvene okolnosti, konstrukcije koje su zapravo dovele do takvih postupanja u književnosti. Naravno, osim Antuna Gustava Matoša, govorili smo i Janku Poliću Kamovu, Janku Poliću Kamovu, potom o Vladimiru Vidriću, naravno, i spomenuli smo i ostale pisce moderne, Milutina Cihlara Nehajeva, Janka Leskovara i ostale. Danas ćemo zapravo se pozabaviti pjesništvom između dva rata. Znači, ako ćemo gledati kronološki, odnosno književno-povijesno razdijeliti modernu, onda nekako moderna prestaje, mada to uzmite pod navodnike, jer kako u povijesti, tako i u književnosti ne možemo fiksno odrediti granice jednog kraja jednog razdoblja i početka drugog. Naravno da nije 1914. automatski prestala moderna i da su 1915. ljudi počeli pisati nekako sasvim drugačije. Naravno da nisu, nego je to bio postupno prelaženje iz jednog razdoblja u drugo. I sjećate se, spomenuo sam jučer premice Ulderico Donadini, koji je osnovao časopis Kokot, gdje on objavljuje neke natruhe nadrealizma i ostalih, naravno, izama. Naravno da pjesništvo između dva rata, da je ono kao i društvo, naravno, usredotočeno na one sve posljedice rata, znači koje su bile brojne ljudske žrtve, očaj i razočarenje koje su zapravo nastupile nakon takvih događaja. Dobro, ja bih krenuo sada sa prezentacijom, pa ću evo to podijeliti s vama, samo trenutak. Dakle, pjesništvo između dva rata, odnosno razdoblje nakon Matoša, možemo to tako reći, je novo razdoblje zapravo osamljenosti. Razočarenje i očaj zapravo kod ljudi nakon ratnih stradanja su izraziti zapravo. Tu pjesnici pronalaze nekako pod navodnike, možemo reći, u utočište i objašnjavaju sve ono što vide oko sebe. A slike gradova, ljudi nakon rata, znamo i sami, nisu ni malo lijepe. Središte svemira, odnosno središte svijeta, na neki način postaje ljudski duh. Taj ljudski duh zapravo koji je napačen i izmučen od ratnih stradanja, od svega onoga što je donio rat, od gubitka obitelji, prijatelja, djece, posla i svega ostaloga. U poeziji zapravo se traži smisao. I na neki način ljudi, odnosno pjesnici, kriču za strahom, odnosno naziru taj strah i objašnjavaju taj strah kroz više aspekata i više dijelova. Vidjet ćete kasnije kad budemo prolazili određene pjesnike kako oni to objašnjavaju. Neki se okreću u Bogu i religioznim temama, neki traže mir u unutrašnjosti samoga sebe i tako dalje. Primjerice, kod neizostavnog Krleže imamo metafore kaosa, praznine
i ljudske otuđenosti koja tad zapravo koja tada postaje sve više izraženje. Nekako prva figura pjesništva između dva rata jest svakako Antun Branko Šimić. I on je pjesnik koji ćemo se iduće pozabaviti. Znači, Antun Branko Šimić rođen je 1898. u Drinovcima, u Hercegovini. On je, naravno, hrvatski pjesnik, kritičar i prevoditelj. Tri razreda srednje škole, tri razreda Franjevačke klasične gimnazije završio u Širokom Brijegu, a već je kao 15-godišnjak objavio pjesmu u časopisu Luč. Nakon Širokog Brijega kratko vrijeme je boravio u Mostaru, te je upisao četvrti razred gimnazije u Vinkovcima, a daljnje školovanje nastavio u Zagrebačkoj donjogradskoj gimnaziji. Njegove rane pjesme od 1913. do 1917. u velikoj mjeri zapravo slijede Matošev pjesnički program. Zapravo to je posrijedi izražena pejzažna lirika stroge forme i impresionistički zapravo uhvaćene pojedinosti i detalji iz zavičaja. Ta neposredna njegova impresija nadilazi na neki način okvire osjetilnih podržaja, te neki stihovi iz tog najranijeg razdoblja zapravo anticipiraju autorovu iduću poetsku zapravo koncepciju. Prvu pjesmu, kao što ovdje piše, objavio kao 14-godišnjak, s 18 godina zapravo pokreće časopis, piše pjesme, eseje i kritike. Ono što dalje treba reći je da Antun Branko Šimić se upoznaje s njemačkim impresionističkim pjesništvom preko časopisa Der Sturm. 1917. zapravo došlo do temeljnog zaokreta u Šimićevom svačijom poeziji i umjetnosti, pa je tako pokrenuo svoj prvi časopis Vijavica. U tekstovima, primjerice, namjesto svih programa anarhije umjetnosti u muzici forme ispovijedao je nova modernistička načela, ali je zapravo ostao na stajalištu čistoće umjetnosti. Iako zapravo odličan učenik, moraju napustiti gimnaziju jer školske vlasti nisu učenicima dopuštale da izdaju javne tiskovine. Od tada se zapravo u potpunosti posvetio pisanju, ali zapravo neprestano živeći u siromaštvu. Ali je zapravo unatoč tim nesređenim egzistencijalnim prilikama zapravo ostaje plodan i iznimno značajan opus. Pjesme koje su nastale od 1917. do 1919. pisane su slobodnim stihom i označuju se kao zapravo Šimićeva ekspresionistička faza. Prožete su zapravo nemirom i očajem lirskog subjekta i bilježe zapravo impulse u tom brzom tempu gradskog življenja. Tu su pjesme koje treba istaknuti, grad, ples, pjesma pjesnika i tako dalje. Šimić katkad zapravo rabi i takozvani telegrafski stil, omiljeno zapravo sredstvo futurizma i ekspresionizma. On time naglašava zapravo brzinu i intenzitet zapravo proživljenog iskustva. Primjerice, o svijet i ja u svijetu i svijet u meni, grad noći, žene, zvijezde, ples, radost, vrisak, Bog, ja pjevam. Znači, on na taj način teži prvotnoj senzaciji, odnosno očišćenoj od naslaga, ajmo reći, istrošenja civilizacije. U kasnim fazama glavno je napustio zapravo takve kompozicijske
postupke. Vijevica, primjerice, njegov časopis izlazi je do 1919. A nakon toga je Šimić izdao časopis Juriš, koji se već iste godine ugasio. Zanimljivo je zapravo da zanimljivo je da on u 1924. kada je već zapravo teško bolestan, pokrenuo je književnik, a kratko je sa Milanom Begovićem uređivao Savremenik. U zaoštrenim zapravo manifestima iz Juriša, Usamljenost duha i Juriš, prosvjedovao je zapravo protiv zatečenog stanja u društvu i kulturi. Tu možete vidjeti sličnosti sa Antonom Gustavom Matešom, kojem je zapravo kritika društva i kulture i svega oko njega zapravo bilo nekako svakodnevica. Zahtijevao je zapravo rušenje dotadašnjih vrijednosti i postavio zapravo utopijski projekt pod navodnike duhovno carstvo na zemlji. Godine 1920. objavljuje svoju najznačajniju i jedinu zbirku Preobraženja. Sastoji se od 48 glavom kratkih pjesama. Neke su objavljene prethodnih godina, pa ih je zapravo Šimić preradio, pa se zapravo Preobraženja smatraju zasebnom kanonskom fazom. Pjesme zapravo u toj zbirci odlikuju se posljednjim grafičkim aranžmanom, takozvana središnja os, koju je Anton Branko Šimić zapravo preuzeo od njemačkog pjesnika Holca, a i u ostalim slojima zbirke simetrije temeljne organizacijsko načelo. Uvodi zapravo velike teme kao što su Bog, ljubav, smrt i poezija. Šimić u toj zbirci, osim što je to zapravo ta zbirka, prva zbirka u hrvatskoj književnosti pisana slobodnim stihom, znači bez interpunkcije rima, i zapravo po načinu izražavanja misli i osjećaja razlikovala se od svega što je do tada objavljeno u nas, i zapravo ta je zbirka donijela određena moderna strujanja iz europske književnosti. Šimić ih zapravo koncentriranom i pomno dotiranim, znači diskursom, odnosno izrazom, uklapa u sliku svijeta koja je zapravo prošla brojne preobrazbe, pa tako i on. Znači, od bolesnika, zavodnika, mjesečara, mučenika i tako dalje. On zapravo tu na neki način depatetizira izraz, odnosno otklanja na neki način od patetike, stilizira, odnosno na još većoj razini oblikuje uporabu boja i vizualnost pjesničkog znaka. I primjerice, ono što on radi, što je zanimljivo, je da upošljava pod navodnike praznine u pjesmama, gdje on na neki način tim prazninama isto tako daje značenje, što su zapravo trajno nasljeđe inovacija. Inovacija koja ostala trajno nasljeđe hrvatske moderne lirike. Poezija nakon Preobraženja zapravo označuje novi zaokret u njegovom pjesništu, pa slobodan stih kad zapravo ustupa mjesto obnovljenoj strofičkoj formi, i zapravo u pjesmi primjerice Smrt i ja, smrt nije iza mene, ona je u meni od najprvog početka, sa mnom rasti u svakom času. On se zapravo približava shvaćanjima o nerazlučivom jedinstvu zapravo života i smrti. Ono što ćemo, koje ćemo pjesme, pa ćemo dalje zapravo nastaviti pričati o Šimićevom pjesništvu, pjesme koje sam
izdvojio. Naravno, ono što još o preobraženjima zapravo treba reći je da on ne zapada u neki negativizam, primjerice kao Krleža. Naravno da se on u preobraženjima odriče na neki način kršćanske koncepcije svijeta, jer smo rekli da se na neki način odriče te tradicije i kritizira sve ono što je na neki način tradicionalno, sve one tradicionalne vrijednosti u društvu. On u pjesmama govori, Boga više nema. Zapravo njegovo je traženje svemira i njegov je svemir zapravo u neprestavnom preobraženju. Ono što dalje treba reći, naravno, njegove su pjesme i misalne, ljubavne, socijalne, pjesme su o bolesti, siromaštvu i tako dalje. Evo ovdje možete vidjeti primjerice jedan njegov rukopis kako je to on bilježio u svojim bilješkama u 24. godini. Ono što naravno iz njegovih pjesama struje na neki način, odnosno progovora, je ta čistoća izraza, te nekada čudne slike, metafore i tako dalje, ali koje su zapravo vrlo, vrlo vrijedni književni izrazi. U 24. godini oboljeva od upale pluće i zapravo umire vrlo rano u 27. godini života. Zapravo njegovo pjesništvo doživljava metamorfoze koje zapravo govore o brzom sazrijevanju i skokovitom razvoju autora. Šimić je zapravo intenzivno pratio europska umjetnička zbivanja i promptno je reagirao na one događaje koje su odgovarali zapravo njegovom senzibilitetu i trenutnim umjetničkim interesima. On je primjerice kao kritičar o domaćim pa i etabliranim autorima pisao vrlo oštro, često ulazeći zapravo u polemike. Pisao je i o hrvatskim i o srpskim piscima, pisao je o svim važnim njemačkim i austrijskim pjesnicima tog ekspresionističkog naraštaja, a bio je upućen zapravo i u francusku književnost. Šimić je zapravo uz Tina Ujevića i Krležu za najistaknutijih hrvatskih pjesnik modernizma. Zaslužen je za popularizaciju slobodnog stiha i novih zapravo kompozicijskih načela. Ali zapravo prije svega zaslužen je za integraciju hrvatskog pjesništva u europske književne tokove. A primjerice, ono što su preobraženja su sam vrh zapravo svjetske, novije hrvatske, pardon, lirike. Ono što ćemo, pjesma koju sam izdvojio, jesu primjerice Molitva na putu, pa kaže sljedeće. Bože, koji si me ovoga časa doveo nevidljiv, vodi me i dalje koncu mojih želja. Ne ostavi me, umorna i sama nasred puta. Obrazi su moji blijedi i moje misli nemoćno ko moje ruke vise. Bože, daj da novo plavo jutro iz umora digne moje misli, da kroz blijede ruke prođe mlaz crvene svježe krvi. Budi nad mojom glavom moja pratilica zvijezda. Znači, evo kako izgleda naslovnica. Dakle, ako ćemo interpretirati vrlo kratko, znači ne moramo se hvatiti za svaku riječ, stih ili strofu, ali tema je, možemo reći, zazivanje Boga da pomogne pri ozdravljenju. Naravno, ovdje nemojte uzeti Boga kao nešto čemu se Anton Branko Šimić uzda. Naravno da je ovo pjesma iz jednog njegovog kasnijeg razvoja, kada je on već bolestan i kada zapravo govori
kako je već nemoćan, kako su njegove misli nemoćne i da njegove ruke vise, obrazi su blijedi i tako dalje. On se zapravo nada da će novo plavo jutro iz umora dignuti njegove misli, da će kroz njegove ruke poteći crvena svježa krv. Na neki način on ovdje progovara o svojoj prolaznosti, naravno, i neki od glavnih motiva, naravno, umor, samoća, blijedi obrazi, nemoćne misli, plavo jutro i tako dalje. Ovo možemo definirati kao duhovno-religioznu pjesmu, naravno i misalnu, u načelu svaka pjesma koju čitate jest misalna, jer naravno pjesnik tu ističe svoje misli, ali s druge strane ovo bi bila i refleksivna pjesma, dakle pjesma koja progovara o prolaznosti života. Još su ono što je grafički oblik, znači pjesme, primjerice to izgleda ovako kada bi se to oblikovalo u jednu grafiku. Vizualni izgled strofa i stihova, zapravo u što ulazi uporaba rečeničkih i pravopisnih naravno znakova. Time on zapravo želi, kao da želi naglasiti još više temu ili ideju pjesme na neki način. Tu je, ako ćemo se vratiti na pjesmu, onda vidimo da je to nekog trokutastog, da pjesma ima, kada gledamo iz područja grafike, onda kao da ima trokutasti oblik i naravno da i ta grafički oblik pjesme dovoljno govori o samom autoru. Ono što primjerice pjesmu koju ćemo dalje izdvojiti. Smrt i ja. Smrt nije izvan mene. Ona je u meni. Od najprvog početka sa mnom raste. U svakom času. Jednog dana ja zastanem, a ona raste dalje. U meni dok me cijelog ne proraste i stigne na rub mene. Moj svršetak, njen pravi je početak. Kad kraljuje dalje sam. Dakle, ne moramo posebno objašnjavati temu pjesme. Ta prolaznost kroz Antuna Branka Šimića i poistovjećivanje pjesnika sa smrću, znači smrt i on kao da su usporedno jedno kraj drugog, je zapravo nešto što se može pratiti kroz njegovo cijelo stvaralaštvo. Vidite opet, primjerice, može se primijetiti taj trokutasti oblik. Ono što je svakako ovdje značajno za spomenuti, znači smrt je tolika da zapravo svakog od nas ne preraste i stigne na rub nas i zapravo onda kad pređe rub, to je naš svršetak, a zapravo tu je njen početak, kako on kaže, i kad zapravo dalje ona ostaje sama. Iduća pjesma jest Povrtak. Pa kaže, ti ne slutiš moj povratak i moju blizinu. U noći kad šumi u tvom uhu, tiha mjesečina znaj. Ne koraca mjesečina oko tvoje kuće, ja lutam plavim stazama u tvojem vrtu. Kad koracajući cestom mrtvo svjetlo podne staneš, preplašena krikom čudne ptice, znaj. To krik je moga srca s bližih obala. I kad kroz suton vidiš crnu sjenku što se miče, s onu stranu mrke mirne vode, znaj, ja koracam, uspravan i svečan kao pored tebe.
Dakle, pjesma Povratak koja na neki način govori istovremeno i o povratku, ali i o odlasku. Odlasku naravno sa ovog svijeta, ali povratku kraj bliskoj osobi. Ovdje bi mogli prepoznati i natruhe da on čezne za nekom ženskom osobom koja zapravo i ne sluti njegov povratak, koja ga možda i ne osjeća da je on tu kraj nje, ali zapravo kroz ovu pjesmu ostaje zapravo uvijek kraj nje. A zapravo te možete vidjeti ponavljanje riječi tvom, tiha, tvoje, tvojem, mrtvo, krik, suton, znači mrke, mirne, znači sve riječi koje zapravo naglašavaju tu melankoličnost i turobno neko raspoloženje u pjesmi. Taj krik njegova srca jest, možemo reći, neostvarena ljubav prema toj osobi, krik osobe koja možda nije napravila sve što je u životu trebala, naravno ako ćemo uzeti u obzir njegovu ranu smrt. I ovdje zapravo mi vidimo isto tako taj slobodni stih koji je Antun Branko Šimić zapravo koji mu je dao još dodatnu slobodu u iskazivanju različitih misli kroz svoje pjesme. Sad zapravo ono što još treba reći o tome. Naravno, Antun Branko Šimić prvak je faze hrvatskog slobodnog stiha, ali hrvatskog slobodnog stiha uopće. Njegovo stvaralaštvo zapravo mi možemo podijeliti na tri razdoblja. Ono počne od 1913. do 1917. Ekspresionističko, koje smo još spomenuli, od 1917. do 1919. i takozvanom kanonsko razdoblje u kojem upravo nastaje zbirka Preobraženje. U prvom razdoblju on piše pod utjecajem Matoša, kao i ostali mnogi pjesnici, i piše vezanim stihom. On u drugom razdoblju ostavlja se tog vezanog stiha, matoševske neke strukture i tako dalje, te zapravo djeluje pod utjecajem njemačkog ekspresionizma. A zapravo svoju punu zrelost naravno doživljava 1920. i svoju punu pjesničku zrelost, ajmo to tako reći. U Preobraženjima smo već vidjeli, on uvodi novi grafički aranžman na tragu aranžmana zapravo Anna Holca i njegove zbirke Fanatasus. Njima je u bojici bilo važno zapravo pojedinačne retke organizirati prema ukupnoj cjelini pjesme, ističući zapravo ključne riječi, primjerice na kraju rijetke ili odvajajući jednu riječ, naglasnu cjelinu ili zapravo sintagmu u zasebnom rijetku ili strofi. Znači možemo i ovdje u ovoj pjesmi primijetiti, znači tiha mjesečina, znaj se spominje, staneš, zastaneš, moj povratak, moja blizina. Na taj način zapravo pojedinačna riječ dobiva važnost čitavog retka, izdvajanjem se postiže zapravo naročita ekspresivna vrijednost te se ostvaruje zapravo specifičan semantički učinak. Takva organizacija stiha podrazumije zapravo retke nejednake duljine, pa im razmišlja zapravo otvara prostor brojnim semantičkim međuodnosima. Ono što primjerice
Šimić, naravno, u Preobraženju piše u kratkoj formi slobodnog stiha. Pjesma zapravo karakterizira, mogli ste i sada čuti, jasnoća izraza, konciznost pri odabaru riječi, probrano korištenje zapravo pjesničkih sredstava na svim razinama i zapravo selektivan i ekskluzivan odnos prema tradiciji. Znači, pjesme su grafički urođene, pripadno zapravo njegova stiha slobodnom stihu, jer nije samo taj slobodan stih vezan isključivo za rim, nego i zapravo za grafiku tog stiha. Izostaju zapravo obilježja kao što su rima, cezura, silabizam, koji su zapravo vezani za slobodan stih. Ono što zapravo dalje treba reći o Antonu Branku Šimiću, ako ćemo se primjerice dotaknuti ove pjesme Povratak. Znači, kod Antona Branka Šimića, za razliku od Gustava Matoša kojeg smo jučer čitali, u njoj nema zavezan stih tipične podjele u strofe. Kod Matoša smo imali točno dvije katrene, dvije trecine, nego zapravo već možemo reći da se radi o skupu redaka koji se grafički odjeljuju tekstu pjesme i čine jednu ili više zasebnih zapravo semantičkih cjelina. Pjesma Povratak nema ni rime, niti stalne interpunkcije. Postupak zapravo pisanja bez interpunkcije jest prisutan u cijeloj zbirci, a pjesnik na taj način ostvaruje različite učinke. Naime, nakon brojnih redaka bez interpunkcije, jednom kada se ona u pjesmi javi, primjerice to je dvotočke, u sva tri slučaja nakon znaj, njena se izražena funkcija pojačava, kao i važno zapravo što slijedi iza nje. A taj se postupak, dakle, u ovoj pjesmi još više intenzivira ponavljanjem jedne te iste riječi. Šimić u zbirci poštuje zapravo vlastiti obrazac. Svaku novu strofu započinje velikim slovom, koje zapravo označava početak rečenice ili nove semantičke cjeline, što znači da na neki način veliko slovo preuzima i ulogu interpunkcijskih znakova. Unutar jednog strofoida riječ počinje velikim slovom, jednako označava zapravo početak nove rečenice ili misli. Ovdje je to samo jedan primjerice. Imamo ja lutam plavim stazama u tvojem vrtu. Također u Šimićevoj pjesmi nema govora o cezuri ili zapravo o općoj pravilnosti broju naglašenih slogova u retku. Primjerice u Povratku broj udara, odnosno broj naglašenih slogova varira od 1 do 7. Ritam pjesme zapravo je na tu na neki način isprekidan. Ono što treba reći dalje o Šimićevom stihu, da jest on zapravo ustoličio, odnosno ustanovio svoj neki način slobodan stih. Pjesnik je u njega unio zapravo i dio tradicije, odnosno postupak iz metričke versifikacije i zapravo se tako ponovno krenuo Matošu. Preuzeo je od Matoša akcenatski sustav, e,
Ono što dalje treba reći je da Šimić element zapravo Matoše versifikacije ugradio u svoj stih i na taj način ga je razlomio, odnosno upotrebio u razini, odnosno u smislu svog slobodnog stiha. Kod Šimića je prisutna ta tendencija da zapravo svi slogovi budu parni ili neparni, naglašeni ili nenaglašeni. Zapravo taj ritmički impuls konstantno u odjeku u pozadini pjesme i ono što dalje treba reći i što sam spomenuo je da u Šimićevom stihu važnim sredstvom zapravo postaje praznina, bjelina, zapravo u grafičkoj organizaciji retka. Ono što kod Šimića možemo primijetiti, da u Šimićevom slobodnom stihu nema strofe, dakle u klasičnom smislu te riječi. Cjelina završava tamo gdje završava zapravo na neki način semantička zaokruženost. U preobraženjima su osim provodnog tog akcenatskog principa organizacije važni zapravo eufonijski elementi, a zbog grafičke te organizacije i kratkoće stiha je zapravo izvjesno i korištenje prostora pjesme. Uopće zapravo što je pjesma kraća, to su njezini pojedini elementi i njihovi međuodnosi jače osvjetljeni čitateljskim okom, a zvukovne su veze intenzivne. Dakle, što je taj eufonijski element? Pa zapravo akumulacija istih vokala ili konsonanta, odnosno samoglasnika i suglasnika, i igra zapravo samoglasnika i suglasnika. Njegov stih funkcionira zapravo kao slobodni stih sa istaknutim tim vezama, odnosno tim igrama. Ono što još treba reći o zbirke preobraženja je da zbirku krasi stroga selekcija zapravo u izboru riječi, inovativnost naravno u grafičkom aranžmanu i minimalizam te precizno zapravo u postupku. Prostor se pjesničkog dijela koristi na veoma promišljen način, unatoč novim interpretacijama koje su semantički i odnosi među riječima mogu potaknuti, pjesnik zapravo svoju osnovnu motivaciju učinkovito prenosi, a pomnim odabirom riječima postiže naročite estetske, znači one umjetničke i eufonijske efekte. Na primjeru zapravo Šimićeva pjesništva vidimo što znači pisati dobrim slobodnim stihom. I zapravo primjer je to unatoč tom slobodnom stihu vrsnom uklapanja duha tradicije u kratki oblik slobodnog stiha. Tako da zapravo kod Šimićeva poezija je svakako nešto što ostaje povjesničarima književnosti do kraja istražiti. Naravno da ono što sam spomenuo, da svaku pjesmu mi možemo nanovo proučavati. Ono o kome ćemo dalje govoriti i nastaviti našu priču jest Tinujević. Prije nego što zapravo krenemo pričati o Tinu Ujeviću, stvarno vas još vas jednom pozivam, ako ste više tip osobe koji voli pogledati dokumentarac ili film, onda je na tome tragu svakako dobar serijal dokumentaraca HRT-a o Tinu Ujeviću, gdje je zapravo
gdje je zapravo pokazan cijeli njegov život i gdje se on gdje je on zapravo samo trenutak gdje je on izvanredno pokazan. Znači, na stranu sve ovo što ćemo mi danas spomenuti, ali neke stvari zapravo mi definitivno ovdje ne možemo spomenuti, govoreći i o Antonu Branku Šimiću, i o Tinu Ujeviću, i o kasnim pjesnicima koje ćemo spominjati, zapravo nemoguće je o svima reći sve u ovo kratko vrijeme. Zato se ja držim ovih kraćih elemenata i životopisa i pokušam naglasiti vrijednost svakog od pjesnika. Tin Ujević rođen je u Vrgorcu 1891. Studirao je hrvatski jezik, književnost, filologiju i filozofiju. Na neki način njega prati onaj put, odnosno oni gradovi koji su i Matoša na neki način pratili, to jest smjer kretanja Zagreb, Beograd, Pariz. Ta tri grada su svakako odredila njegov život ono što su pokušali ono što su pokušali zapravo u to, i u tom dokumentarcu napraviti jest objasniti svaku od tih faza njegova života i zapravo upravo iz tih gradova protumačiti zašto je Tin Ujević toliko vrijedan i toliko značajan u našem književnosti i što je on to nama ostavio. Tin Ujević se za vrijeme svog studija i naravno približio matičnom književnom krugu, počeo objavljivati pjesme i kritike, ali se 1911. nakon oštre polemike zapravo razišao s Matošem. Bio je blizak zapravo pravaškom političkom svjetonazoru, ali je zapravo kasnije napravio odmak i doživio, dakle, razočarenje. Okrenuo se na neki način jugoslavenskom tom integralizmu. Ja sam ovdje napisao da je imao doista poseban odnos sa Matošem. Mnogi to danas spominju iz pera, odnosno iz kuta netrpeljivosti, sukoba i tako dalje. Treba samo reći da je Tin Ujević bio izrazito prkosan čovjek, nije volio nikakve autoritete i zapravo zato je on cijeli život dolazio u različite sukobe, što sa Matošem, što sa mnogim drugima. Ali zapravo on je uvijek znao cijeniti pravu umjetnost. A ako ćemo gledati od Matoša, Šimića i Ujevića, sva trojica su zapravo imali izrazito direktan i, ja bih rekao, iskren, ponekad i surov izraz koji zapravo mnogima nije odgovara. Dakle, okrenuo se jugoslavenskom integralizmu, s tih je pozicije zapravo nastupao u Beogradu 1912. pa je zapravo u Hrvatskoj uhićen i osuđen na 10-godišnji izgon. 1913. emigrirao je u Pariz, odakle je pjesme i članke slao hrvatskim časopisima, pa je, tako i znamo da je 1914. mu je 10 pjesama uvršteno u antologiju Hrvatska mlada lirika. A među mnogobrojnim političkim dopisima ističe se, naravno, ono što sam jučer spomenuo, oproštajni članak M smo Horvati, u povodu upravo Matoševe smrti. Nakon izbijanja rata priključio se političkim krugovima oko Jugoslavenskog odbora, ali ubrzo nakon rata, odnosno 1917. je ta suradnja prekinuta, a Ujević je zapravo cijeloga života
živio bez velikih materijalnih sredstava i do 1919. živio u teškoj oskudici. Nakon povratka iz Pariza, kratko se opet zadržao u Zagrebu, odakle otišao u Beograd i gdje je zapravo sa kraćim prekidima, jer je on i u tom pogledu da je negdje stalno stanovao, najveći upravo period se zadržao u Zagrebu, sve do zapravo do svoje smrti. Ono što dalje treba reći je da u Beogradu je dakle ostao do 1929. i potpuno se integrirao u tamošnje knjižene i kulturne krugove. U Beogradu je upravo objavio ove dvije zbirke pjesama Lelek Sebra 1920. i Kolajnu iz 1926. koje su zapravo nastale u toj pariškoj fazi njegova života, najvjerojatnije između 1916. i 1919. U njima se isprofilirao kao pjesnik simbolističkog usmjerenja, a odmak od Matoše poetike najčešće se pripisio utjecaju Charlesa Baudelaire, Paula Verlaine i Artura Rimbaud. Zbirke su mu donijele zapravo velik književni ugled, ali se zapravo istodobno utvrdila i ta predodžba o nekonvencionalnom, odnosno bohemskom životnom stilu koji podrazumijeva tu materijalnu oskudicu i prekomjerno uživanje od alkohola, a koja je zapravo postala neodvojiva od njegove pjesničke osobnosti. Od 1921. Augustina Ujevića, odnosno on se potpisivao isključivo kao Tinović. U različitim časopisima je 1920. objavio niz pjesama koje formom, stilom i kompozicijom zapravo označuju otvaranje prema avangardi. Plodnu zapravo poetsku djelatnost pratio velik niz kritičkih političkih pisama. Nakon odlaska iz Beograda kratko živio u Sarajevo 1930-37. U tom razdoblju upravo izlaze dvije zbirke pjesama koje zapravo pripadaju zreloj fazi njegova stvaralaštva. To su Auto na Korzu 1932. i ovaj Genozono 1933. i zapravo temu potvrđuju status jednog od najvažnijih pjesnika toga razloga. Proveo tri godine nakon toga u Splitu, a zapravo 1940. drugi svjetski rat tada već i započinje, odnosno 39. godine, do smrti je zapravo 1940. do smrti je živio u Zagrebu. Nakon uspostave NDH primjerice radio je kao prevoditelj u Ministarstvu vanjskih poslova, a od 1945. do 1950. bilo mu je zabranjeno javno djelovanje, pa mu je zapravo posljednji najopsežniji izvorna zbirka pjesama Žedan kamen na Studencu, pripremljena zapravo 1944. izašla je tek 1954. Premda zapravo izrazito svestran književnik, plodan, koji je neprestano radio na vlastitom obrazovanju, ostaje upamćen najčešće dakle, vrijedom prema lirskom opisu. Objavio pet lirskih zbirki, a velik broj pjesama zapravo ostao je do pojave sabranih dijela neobjavljen ili razasut po različitim zbornicima, časopisima ili dnevnom tisku. S obzirom na 40-godišnje zapravo stvaralačko razdoblje, odlično je poznavao europske pjesničke tradicije, te zapravo imao tu otvorenost prema različitim suvremenim književnim pojavama, simbolizam, avangarda, socijalna književnost,
pa je njegov lirski opus periodično, dakle u različitim razdobljima, trpi određene kad i radikalne promjene. Započeo je primjerice u Matoševskim okvirima, u okvirima Matoševe poetike i tu su dakle zadane stroge forme, motivi, odnosno teme ugrožene domovine i određene religiozne simbolike, a u zbirkama primjerice Lelek Sebra i Kolajna. On odmiče od toga, a zapravo posljeratni književni povjesničari su upravo te dvije zbirke stavili u sam vrh poetskih dostignuća tog vremena. Ono što treba reći primjerice Kolajna je, odnosno protumačen kao ljubavni kancionjer s mnoštvo intertekstualnih reminiscencija na europsku pjesničku tradiciju od trubadurske lirike do simbolizma. Dok se primjerice u Leleku Sebra potencira osoba ukletog pjesnika, ono što za obje zbirke zapravo karakteristična ta polarizacija materijalnog svijeta i duhovnog iskustva koja zapravo završava u pesimističnom ozračju, ponekad i u potpunoj skepsi, jer on je definitivno, Tinujević je definitivno jedan dio svog života proveo u totalnoj skepsi, odnosno depresiji. Dalje treba Ujeviću reći je da svakako on u svojoj poeziji uklapa elemente i futurizma i ekspresionizma i nadrealizma. A naravno, ono što 30. godina piše pjesme, tekstove koje tematiziraju predodžbe o ljudskoj veličini, zapravo emancipaciji proletarijata, znači tu se vidi njegovo približavanje nekoj socijalističkim idejama, možemo reći. Dakle, nakon 30. godina pjesme mu se bave društvenim pitanjima i određenim stupnjima angažmana, raste broj tekstova pisanih takozvanim oslobođenim stihom, recimo različite duljine u prepoznatljivim, dakle, strofičkim uzorcima. S obzirom na to da posljednja zbirka zapravo okuplja tekstove od sredini 1920-ih, Ujevićev zapravo se izraz nije bitno mijenio. Ono što je zanimljivo kod Ujevića i zašto se vrlo često naglašava ta njegova bohemština i zašto je ona tako toliko danas prisutna zapravo u javnosti, pa Matoš je, to se mora priznati, bio izrazito konfliktna osoba i zapravo volio je cijeloga života polemizirati, ali je zapravo ta njegova fatalna razočaranost u žene i ljubav općenito zapravo je nešto što ga je pratilo kroz cijeli život. Zbog egzistencijalnih problema Ujević se cijeloga života bavio različitim poslovima, pa je tako prevodio pjesnike koje su ostavili značajan trag u njegovoj poeziji, Baudelaire, Rimbaud i ostale proznih prijevoda, Prusta i tako dalje. Ono što svakako treba reći da je njegov poetski opus pokušaj zapravo sinteze klasičnog i modernog u hrvatskoj književnosti, pri čemu zapravo
po bogatstvu i kompleksnošću zapravo te njegove poetike, možemo reći kako postoji Matuševa poetika, tako postoji i Ujevićeva poetika, Krleženja i tako dalje. I zapravo on se smatra i jest sam vrh hrvatskog modernističkog kanona, odnosno nešto, nečega što je zapisano kao najvrijedniji dio hrvatske književnosti. Što se tiče zanimljivosti iz njegovog života, pa treba istaknuti kako je prilikom jednog odlaska u kavanu, čiji je gost Inović vrlo često i bio, imate na uglu sad, ne znam koja ulica u Zagrebu, ali zapravo na jednom križanju postoji, dakle, Ujevićeva kavana, Tip Top se zvala. Prilikom jednog ulaska u kavanu, konobar ga nije htio poslužiti zato što je on bio u otrcanom i zapravo prašnjom nekom odijelu. I Ujević se nakon tog događaja zapravo vratio natrag u istu kavanu, lijep, uređen, počešljan u novom odijelu i zapravo naručio kavu. I zapravo tu kavu je nalio u svoj džepić i time pokazao zapravo što misli o tom, o toj, ja bih rekao, malo građanštini, odnosno o tom projiciranju ljudi prema vanjštini, prema odijelu i prema svemu onome što se tada smatralo, ajmo reći, lijepim. Njemu do toga zapravo nije bilo stalo. S druge strane, ono što se vrlo često spominje je da je Ujević ispao po navodnike iz Matuševe kabanice. Na neki način svi ti pisci kasnije, i Anton Branko Šimić, i Tin Ujević, i svi ostali koje ćemo spominjati, jesu ispali iz Matuševe kabanice, jer Matuš je na neki način pod navodnikom, naravno moramo uzeti u riječ, sve te pisce odgojio, odnosno dao im temelje, dakle, moderne hrvatske književnosti, koji su i Šimić, i Ujević, i Cesarić, i Tadijanović, samo iznova nadograđivan. Spomenut ćemo iduće Ujevićove pjesme, dakle, Odlazak. U slutnji, u čeži, daljine, daljine, u srcu, u dahu, planine, planine. Male nam mjesta srca moga, spomenak braća Imotskog. I bljesak slavna šestopera, i miris, miris kalupera. Tamo, tamo da putujem, tamo, tamo da tugujem. Da čujem one stare basne, da mlijeko plave bajke sasne, da više ne znam sebe sama, ni dima, bola u maglama. Dakle, možda vam je svima poznata ova pjesma iz interpretacije pokojnog Arsena Dedića. Dakle, Odlazak. Ono kud odlazi pjesnik, a pritom se prisjeća u slutnji, u čežnji, u srcu svog imotskog kraja, odnosno te Imotske krajine u koji spada zapravo i Vrgorac. Prisjeća se starih priča, bljeskova i tako dalje, a zapravo na kraju ne poznaje samoga sebe, je zapravo te boli kroz život od tog ukletog pjesnika, kako on za sebe volio reći, zapravo je na neki način izgubljen. I naravno pjesma Nocturno, koja kaže:
Noća se moje čelo žari, noća se moje vjeđe pote. I moje misli san ozari, umreću noća svoj ljepote. Duša je strašna u dubini, ona je zublja u dnu noći. Plačimo, plačimo u tišini, umrimo, umrimo u samoći. Dakle, poznati stihovi, naravno, Tina Ujevića. Ono što svakako kod Tina Ujevića treba reći je to pomirenje pjesnika sa smrću, pomirenje pjesnika da će umriti i ovo, njegova je duša strašna, ona je zublja u dnu noći, dakle, na neki način crnilo duše, odnosno plaća u tišini, umire u samoći, je nešto što Tina Ujevića zapravo proganja cijeli život, ta tišina, samoća, otuđenost na neki način od svih ljudi, pa i ta depresija koja je zapravo kod njega cijeloga života bila i iskazana. Naravno, ono što dalje Ujeviću svakako treba reći, za oblikovanje njegove te osobnosti, ali i poetike, zapravo često se ističe, naravno, razočaranost ženama. Zaljubljen je za njega zapravo fatalno u Sil, puk čerku Milana Vesnića, i zapravo, naravno, izbog političkih razloga nije mogao realizirati tu vezu. Dva razočaranja zapravo koja doživio u tim ratnim godinama, političko i ljubavno, bili su ideali od kojih je odustao zauvijek, a koji su zapravo rezultirali upravo spomenutim zbirkama Lelek, Sebra i Kolajna. U politici se zapravo nije nikad kasnije vraćao nakon tih razočarenja, osim u svojim osvrtima. Jedan od tih antologijskih osvrta i ispit savjesti, svojevrsni rezime pariških emigrantskih godina, u kojima on kaže, citiram, bio sam u tamnici, u izgnanstvu, vidio sam kasarne, seminare, institute za trovanje mozga, sagriješio sam, gladovao sam, imao sam slabe cipele, bio sam pomalo i bolestan, mislio sam da ću poludjeti. Što god sam poduzeo, sve je propalo. Pisao sam mnogo. Nijesam publikovao ništa. Ljubio sam nesrećno, pa i raskinuo se od ljubavi. Nikakvih škola nijesam u redu svršio. Došao sam, često zbog svoje netaktičnosti, u sukob sa većinom sila u Europi. Ostao sam sam, na koncu na drugu, sa dugovima, sa pogubljenim rukopisima, s općenitim podcjenjivanjem mojega rada, živući konačno od zajma ili od tuđe pomoći. Ono što evo iz ovih nekih pariških dana treba zaključiti jest da se ovako nekako nit vodilja kroz cijeli Ujevićev život zapravo proteže. Tin Ujević je svakako prošao osobit put u književnom životu. Možemo parafrazirati Dostojevskog i ponoviti ono što sam već rekao, ispao iz Mateševe kabanice, ali se ubrzo okrenuo proaktivnom, zapravo političkom agitiranju i zapravo nakon toga se rezignirano okrenuo poziciji pjesnika osamljenika,
koji smisao vidi jedino u umjetničkom djelovanju. Jedina činjenica zapravo koja je njega tjerala dalje kroz život je bio taj intelektualni rad, odnosno umjetnost. On kaže za sebe, dakle o svom tom intelektualnom radu, htjedoh gotovo da prestanem intelektualno raditi, ali badava. Duh se javlja kad on sam hoće, te vas sili da radite. Baš u toj neodoljivosti je razlika između profesije i poziva. Htio, ne htio, moram ostati što jes, literat. Dakle, Matoš, Bože, Ujević je iskusio i političku i ovu umjetničku stranu i na sreću za nas odlučio se upravo za ovu drugu. Ono o čemu ćemo dalje razgovarati jest Nikola Šop. Nikola Šop, za razliku od ove dvojice, Ujevića, Antuna Branka, Šimića, je zapravo najzanimljiviji kristocentrični pjesnik 20. stoljeća. Kristocentrični znači da mu je u centru njegove tematike, njegovih pjesama Krist. Prva faza je izrazito religiozna i kristocentrična. Faza, prvu zbirku je izdao 1926. A pjesme nose naslov primjerice pjesme siromašnog sina, Nokturnu, Isus i moja sjena, Od ranih i kasnih pjetlova, Tati mjeseči, Za kasnim stolom, te pjesnička proza, Tajanstvena prela. On kritizira, dakle, moderno doba, grad i tehnologiju, i zapravo sreću pronalazi u prirodi i u takozvanim malim stvarima. U drugoj fazi je zapravo napravio odmak od religiozne tematike i na neki način samo trenutno. Pardon, ove prvu zbirku je dakle izdao 1926. Pjesme siromašnog sina, nakon nje zapravo slijede zbirke pjesma Nokturno, Isus i moja sjena, Od ranih kasnih pjetlova, Tati mjesečine i tako dalje. U drugoj fazi on odmiče od te religiozne tematike, a zapravo najbolja pjesnička zbirka je Isus i moja sjena. Ono što ćemo još reći za Nikolu Šopa je da u prvoj fazi nekako stvaranja Šop piše o svijetu zapravo prepuno malih stvari, običnim zbivanjima, skromnosti, oskudici, poniznosti, tišini, jednostavnosti. On zapravo dublje ponire u čovjeku unutrašnjost. Riječ je zapravo o čovjeku u svakodnevnom dehumaniziranom životu, pa se tako u ovim zbirkama koje su spomenuti mogu pronaći pjesme u kojima piše o cvrčku, ovci, pjetlu, školskoj klupi, staroj svjetiljci itd. A njegovi junaci su vrlo često mali ljudi, poput bake, prosjaka, sluškinje, raznosače, novina i sl. Pa možemo citirati, prije nego što pređemo na njegovu pjesmu, citirati nešto iz tih pjesama, pa kaže sljedeće: Vretena sada čuju, pamučni zuj, u dvorištu to tamnom stare bake sjede. Al ne, to u kući bez psa čuvara, mačak čuči i pred.
Naizgled iza ovih jednostavnih i svakodnevnih motiva zapravo se nalaze neki viši skriveni smisao kroz kojeg Shaw prokazuje zapravo vlastiti doživljaj vjere i Boga, te na taj te način na koji Bog prilazi ljudima i njihovim problemima. Bog je svačiji, zapravo on je svugdje, on svima oprašta i nikog ne napušta. Kad se svrši tiha molitva, sve se opet na sve većini posao vrati. Dakle, on u svojim pjesmama, kao što sam već rekao, kritizira modernu dobu, grad, tu civilizaciju strojeva, smatra da zapravo suvremena tehnologija neće donesti ništa dobroga. Pa evo, na tragu toga možemo i mi raspravljati je li nam cijela mašinerija suvremene tehnologije donijela išta dobroga ili nije. Njegove pjesme u kojima se kritizira grad i gradski način života razlikuju se od načina na koji to drugi autori čine. On u svakoj pjesmi daje svojevrsnu poruku, no ne samo to. Ona zapravo nije svodljiva ni na jednu jedinstvenu poruku, jer sve ono što čini pjesmu pravom pjesmom je da daje više složenijih poruka. Pa kaže primjerice, i umjesto da u školu idem, išao bih u dolinu da se divim novoj mudrosti i savjeti. Upravo iz tog razloga on se stalno vraća u svoje djetinjstvo, gdje pronalazi sreću u malim stvarima, u ljepoti prirode i tako dalje. Kako bi čitatelji zapravo razumjeli što je za njega sreća, treba pažljivo pročitati njegove naravno pjesme, biti usredotočen na ono što se čita, potrebno je zapravo prepustiti se svim srcem i umom i zapravo uživati u ljepoti pjesme, njenom jeziku i skladnosti. Prva zbirka pjesme Siromašnog sina sadrži brojne pjesme u kojima se može vidjeti zapravo povezanost livskog subjekta s prirodom i pastoralnim životom. Također u nekim pjesmama je vidljiva privrženost primjerice Svetom Franji Asiškom. U pjesmi primjerice Lutanje siromašnog sina Svetog Franje livski subjekt sebe naziva siromašnim, no on se boji ako zna da će mu stopala biti krvava od puta. Bog je dobar, citiram, Bog je dobar, on ne zapušti ni crvka na drumu, ni malu ptičicu, ni list na grani, ni mrava marljivoga, pa neće ni mene zapusti dobri Bog. Dakle, postoji različiti oblici koji stvaraju povezanost zapravo između čovjeka i svijeta. Bog i čovjek se u Shopovom tom izričaju na zanimljiv način susreću. Jedan od tih načina je susretanje Boga i čovjeka u kulturi, odnosno umjetnosti. Nikola Shaw u svojim pjesmama zapravo pokušao opisati ono što je tajanstvo, pokušao otkriti tajne koje su sad krivene u srcima pojedinaca, ali zapravo u njegovom srcu. Ono što primjerice najboljom njegovom pjesničkom zbirkom se smatra zbirka Isus i moja sjena, koja je izdana 1934. godine. U njoj Shaw na neki način očovječuje Isusa, odnosno dovodi ga među ljude i predstavlja mu njihove svakodnevne probleme, sjedi s njim u krčmi, promatra ga dok čita novine, Isus se u njegovim pjesmama ne sakriva, on prilazi ljudima, sluša ih, razumije ih, pokušao riješiti neke njihove probleme. Zapravo Shaw u toj zbirci promatra Isusa kao brata, prijatelja, suputnika. Ono što zapravo ćemo vidjeti i u idućoj pjesmi. Uh,
Svakako ono što ću još spomenuti prije pjesme je da u drugoj fazi njegova stvaralaštva dolazi do značajnog odmaka od religijske tematike. On mijenja zapravo svoj poetski stil i odlazi u neka viša područja. Okreće se primjerice svemiru, počinje se zanimati za svemir i relativnost vremena. Najznačajnije zbirke iz tog razdoblja su Nedohod i Kućica u svemiru. Iako se prva i druga faza na izgled su dijametralno suprotno, odnosno veoma se razlikuje, ipak treba ga promatrati kao jedan jedinstveni krug koji su plod iznimnog pjesnika. Isus je u prvoj fazi prikazan kao čovjek koji prišta na zemlji te razgovara s ljudima, u ovoj drugoj Isus, u drugoj fazi Isus je prikazan kao onaj uskrsli. Sad mi ćemo uzeti naravno jednu pjesmu iz ove prve faze i možda pjesmu za koju ste svi čuli i koje smo se, ja se sjećam ovaj, točno situacije kada nam je nastavnica rekla koju ćemo pjesmu danas obrađivati, onda je bilo smijeha, ali pjesma se zove Isus čita novinu. A pjesma kaže: Znam, dobri moj Isuse, kad jedne kiše duge donesem ti za večeru hljeb skriven pod skut, ulazeći u sobu, vidjet ću pun tuge tvoj sveti lik na novine nagnut. I nezapažen kraj tebe ću sjesti, gledajući mračenje na tvome licu čistom, dok pogledom prelječeš od vijesti do vijesti, dok uzbuđeno prevrćeš list za listom. Čime ću moći da te tješi u tom času, stojeći pred tobom sav stidom obuzet? I da li bih imao dosta snage u svom glasu, kada bih pred tobom branio ovaj svijet? Na teška slova pao bih svojim stasom man. Radost čovjeka bi u oku mom zasjela. Opusti, rekao bih ti jedva glasom uzdrhtalim, nek se i dalje vrti naša zemlja mala. Onda bih sasvim tiho izišao pred vrata i pustio da ostaneš sam u svome bolu, moleći pred pragom da tvoj gnjev umiri mirisni blagi kruh na stolu. Dakle, najpoznatija, barem meni, pjesma Nikole Šopa, gdje on na neki način se, koliko god naslov bio ovako možda i humorističan, pjesma je daleko od humoristične i zapravo možda se poruka krije u ovoj strofi. Čime ću moći da te tješim u tom času, stojeći pred tobom sav stidom obuzet? I da li bih imao dosta snage u svom glasu, kada bih pred tobom branio ovaj svijet? Dakle, pjesnik, Šop, kao da se ispričava Isusu koji čitajući novine i gledajući dakle što se događa u Hrvatskoj i svijetu, pjesnik se zapravo stidi pred Isusom i zapravo pita se bi li imao dosta snage da brani, da pred Isusom brani ovaj svijet. Slično možemo poveznicu, paralelu povući s današnjim svijetom, pa se možemo zapitati što bi Isus danas, kada bi sjeo i uzeo čitati novine, kako bi njegovo lice izgledalo i što bi on o nama mislio. Svakako svi možemo postaviti pitanje da li bi imali itko od nas snage da branimo pred Isusom ovaj svijet i da li bi rekli, ma pusti, nek se i dalje vrti naša zemlja mala. Nekako Šopove pjesmi danas ostaju sve vremenske i zapravo govore da smo na neki način zastranili i od Boga, i od ljudi, i od same vjere, a da zapravo toga
nekad nismo ni svjesni. No dobro, mala digresija. Ostali pjesnici, dakle, koji su u tom razdoblju između dva svjetska rata koje je potrebno spomenuti, jesu svakako Ivo Lendić, koji piše kontemplativne sonete, koji se naziva, odnosno jest samotni kormilar broda koji se želi stopiti s Bogom. Dakle, njegove pjesme su izrazito religiozne i umirujućeg, odnosno refleksivnog karaktera. Potom Đuro Sudeta, koji smirenje prolazi u Bogu, njegova izrazita filozofija, vjernička filozofija koja proizlazi iz njegovih pjesama. Primjerice, za razliku od Tina Ujevića, Đuro Sujeta piše izrazito nekonfliktnu liriku, ističe tu svoju bol tijela, odnosno bol koja proizlazi iz upravo čovjekovog nepomirenja, odnosno neživota u skladu sa Bogom, odnosno Isusom. Pjesma Oče iz 1920. progovara, dakle, o pjesnikovim programatsko-svjetonazorskim stihovima, zapravo su na neki način intimna molitva. Đuro Sujeta piše i proznu poemu Mor. A zbirka Osamljenim stazama je zapravo obilježena izrazitom patnjom, smrću i bolešću. Znači, vidimo da kod pjesnika je naglašena ta patnja, očaj, smrt, bolest, sve ono što je zapravo čovjek u ratu i razdoblju nakon rata, što su ljudi sve doživljavali. Također treba spomenuti jednu pjesnikinju, Sidu Košetić, pjesnikinju kršćanskog nadahnuća. Svoje domoljubne pjesme objavljuju u časopisu Hrvatska revija, religiozna i kontemplativna književnica. Valja kod nje spomenuti zbirku Solstici srca. Ljubav je zapravo temeljni princip njenih razmišljanja. Pjesme su vjerske i egzistencijalne tematike. A zapravo, kod Side Koštić također treba spomenuti da je rođena u Radoboju 1902. Umrla je 1965. Iako je relativno kratko zapravo bila prisutna u javnoj književnoj djelatnosti, za sebe ostavila brojna djela. Njezino stvaralaštvo se zapravo može podijeliti u tri faze, gdje prvo je zapravo piše o mističnim i religioznim temama. U drugoj fazi se okreće objektivnijem i realističnijem svijetu, zbog čega je najbolji primjer roman Trilogija s naših njiva. A posljednja faza je zapravo obilježena prožimanjem obilježja karakteriš za prvu i drugu fazu. Često se zapravo u njezinim dijelima mogu uočiti osjećaj samoće, boli, traženja, čežnje, što zapravo uvjetuje određenu mističnost, potragu za smislom i istinom. Primjeri toga su zapravo zbirke Osmisi, Vjerenička žetva, Jezero mrtvo. Solstici srca, to je zapravo zbirka, najbolja zbirka Side Košutić. Dakle, književnica izrazito katoličke orijentacije, pišući se zapravo oslanja na kršćanski svjetonazor i etičke i odgojne smjernice. Zaokupljena je zapravo zbiljom, borbom dobra i zla u čovjeku, te izvan njega, i vjerom zapravo u konačnu pobjedu dobra nad zlom. 1935. u Hrvatskoj prosvjeti je zabilježeno kako je izjavila: stoga ne bih rekla da uopće postoji katolička književnost kao umjetnost, već postoje samo književnici koji su katolici. Ona je bila zapravo
radeći i stvarajući u tom razvoju svjesna povijesnih događaja ratnih stradavanja, ali je zapravo inzistirala da umjetnost, odnosno književnost, ne bude uništena zbog negativnih nekih vanjskih utjecaja. U zbirci Solstici srca pjesme su naravno posvećene i inspirirane Kristu. Neki od motiva koje je koristila, dakle, u toj zbirci su snijeg, ptice, pčele, san, jesen, zrikavci, sjemenke, voda i tako dalje. Uzimala je, dakle, motive iz bogatog biljnog i životinskog svijeta. Teme zapravo o kojima piše u zbirci jesu svakodnevne. Dakle, sjećanje na djetinjstvo, ljubav muškarca i žene, ljubavne boli, prijateljstvo, opraštanje i tako dalje. Progovara također i o prolaznosti života, putovanju, žaljenju za umrlim, o životu s Bogom i tako dalje. Ona kroz te svoje pjesme zapravo svijet doživljava kao Božje čudo u kojem svaki čovjek djeluje zasebno. Za nju je zapravo Krist ljubav, a ona se Kristu obraća prisno kao i Bogu. Moli za oproštenje, moli za sve siromahe, vjernike, nevjernike, licemjere i tako dalje. Pa tako, primjerice u pjesmi Prosjeci tvoji, Gospodina naziva jedini koji je najbliži ljudima i u sreći i najvećoj boli. Ona kaže, dođi Isuse u proljeće naših duša. Pa dalje nastavlja, kad je tako, Gospodine, a još više nego tako, onda te molim, daj mi samo jedno, da tebe ljubim, neka bude svaki dan bijelo zrno bisera koje ću poradi njegove dragocjenosti voljeti i na večernjem oproštaju njemu se slatko radovati, jer ću znati da nije izgubljen za me, nego će me čekati dok ja budem s njim. I kad ponovo osvane novi dan, za ovim opet novi, te vazda tako dok živim. Ovo mi samo daje, Gospodine, da svaki dan bude dokaz da sam te ljubim. Također u pojedinim stihovima piše o putovanju božanske miline. Prije nego odeš, sama ću ti reći idi. Idi putem božanske miline da umuknu dužnost iz ovom. Dakle, zanimljivo je svakako pjesme što se ide Koštić. Ona primjerice u ovom dijelu svakako se želi sebe, a i sve nas poistovjetiti s Bogom i žele nas približiti svojim pjesmama s Bogom. Na tom tragu govorit ćemo još jednoj pjesniki, a to je Marija Kumičić. Samo tren. Marija Kumičić je hrvatska književnica, novinarka, prevoditeljica te društvena i kulturna dobrotvorka, rođena je 1863. Pretpostavljate, 20 godina kasnije, točnije 1882. upoznala Eugena Kumičića, poznatijeg hrvatskog književnika i političara, za kojeg se iste godine i udala. Smatrala je kako društvena uloga zapravo žene ne smije biti zanemarivana, to se zapravo zalagalo za što veću ulogu žene u javnom životu. Potaknula je osnivanje društva hrvatskih književnica, koje je djelovalo od 1937. do 1944. Bila je izrazito aktivna na području književnog stvaralaštva. Objavljivala je pod različitim pseudonimima. 1903. izašla je njena zbirka pjesme po naslovom Pjesme. Pjesme koje se unutra nalaze su zapravo jednostavne, lako čitljive,
motivi i teme su svakidašnji. Marija Kumičić svoje motive dakle crpi iz ljubavi prema domovini, te patnje i želja za bolje sutra. Motivi koje čitatelj može pronaći u pjesmama su lepti, ruže, svijet, more, vjetar i tako dalje. Uzimala je kao i Sida Koštić motive iz biljnog i životinskog svijeta. Nju nije zapravo zanimao gradski, urbani, užurbani život. U svojim pjesmama ne žudi zapravo za novim iskustvima. Ona se vraća na neki način u prošlost, sanjaranje i maštanje. Pisala je o ljubavi prema bližnjim, prema domovini, o izdaji domovine, o dječjoj igri, prolaznosti života i tako dalje. Sagledavajući u potpunosti, njezino je zapravo pjesničko stvaralaštvo. Političko i religiozno, dakle, gdje je zapravo i bila aktivna. Ona je jedna od predsjednica duhovnog pjesništva zapravo u Hrvatskoj. Jedna od onih zapravo koja smatra kako čovjek treba tražiti smisao života, da se taj smisao treba pronaći u Bogu. Često ona piše djetetu kojem se zapravo obraća kao malom nevinašcu, pa primjerice to je vidljivo u pjesmi Mojem čedu, koje kaže, citiram, sklopi modre oči, nevinašce moje mile. Dalje nastavlja, spavaj čedo drago, pokraj tebe majka bdije, moleć Boga da Hrvatskoj dobra sreća se nasmije. Dakle, mnogo primjera gdje ona moli Boga za pomoć i pravdu. Dakle, više manje ona kroz svoju cijelo stvarala što nije mijenjala svoj izraz. Tu možda vidimo manju, ja bih rekao, estetsku vrijednost naspram pjesama Antuna Branka Šimića, Ujevića, i svih onih koji ćemo kasnije, pa i Šopovih pjesama, ali zapravo hvali ih vrijednih pokušaja hrvatskih književnica u Sidu Koštić, Mariju Kumičić, to svako treba spomenuti, i Anku Petričević. Ono o kome ćemo dalje zapravo početi razgovarati jest Dobriša Cesarić. Dobriša Cesarić je hrvatski pjesnik i prevoditelj, rođen u Požegi 1902. godine. 1923. pokrenuo časopis Ozan. Radio je i kao lektor i urednik. Pisao je pjesme, kritičku memoarsku prozu i objavio različite prepjeve s njemačkog, ruskog, bugarskog i slovenskog jezika. Prvu pjesmu objavio je 1916. u Podbratimu, a pjesničku afirmaciju stekao u vodećim književnim časopisima tog razdoblja, što su Kritika, Savremenik, Literatura, Književnik, Hrvatska revija i tako dalje. Zapravo najveći broj pjesama objavio je u Krlažinoj književnoj republici. Od 165 pjesama, njih 127 je zapravo objavio za života u 15 samostalnih zbirki i bio je redoviti član Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti od 1951. Vjerujem da vam je Dobriša Cesarić svima poznat. Njegova lirika zapravo crpi doživlje iz seoskog i gradskog krajolika. Različite su u stupnjevanju, odnosno gradaciji, kontrastiranju njegovom pjesništvu, koristi romantički leksik i metaforiku, a zapravo najpoznatiji po toj ritmičnosti i simboličko-alegorijskim značakama. Za njega se kaže da je jedan od najmuzikalnijih hrvatskih pjesnika.
Pjesmama se bavi socijalnim temama, odnosno pridružuju se struji takozvane socijalne književnosti između dvaju svjetskih ratova. Motivi iz gradskog života i sive gradske svakodnevnice su mu zapravo estetski privlačni, u njih unosi romantičke sadržaje, što ga zapravo čini tipičnim urbanim pjesnikom. Taj ugled najmuzikalnijih hrvatskog pjesnika zapravo zahvaljuje raznovrsnim ponavljanjima glasova, riječi, stihova, strofa, zapravo, a to je sve naslijedio iz usmenog pjesništva. Pjesme, svako od nas pamti barem jednu njegovu pjesmu, odaju dojam spontanosti, zapravo lakoći i jednostavnosti, a Cesarić je osobitu pozornost pridavao kompoziciji pjesme, rješavajući je zapravo najčešće po principu cikličnosti, da ga započne i završi istim temama i zapravo na taj način tvori prstenstvu cikličnu strukturu, kombinirajući zapravo takozvane visoke teme s niskim postupcima popularnih šansona i šlagera, te avangardnih zapravo praznih mjesta. Cesarićeva lirika na umjetnički sugestivan način zapravo poništava taj jaz između običnog i uzvišenog i da zapravo pokazuje da su svakodnevne banalne stvari zapravo sudbinske. Lirika mu zapravo odaje nenametljivu misaonost čovjeka čiji se svjetonazor zapravo temelje na uočavanju opreka između prolaznog i vječnoga, realnog i idealnog, običnog i neobičnog, lijepog i ružnog. Antiteza zapravo kao glavno umjetničko načelo prožima i Cesarićevu poetiku i zapravo motivira njegov stvaralački čin u kojoj on ne da samo pronalazi potice, već i životni smisl. Svijet i postojanje stječu u Cesarića svoje opravdanje jedino kao estetski fenomen. Dakle, on progovara o nesavršenosti svijeta, o njegovoj fatalnosti, nužnosti i tako dalje. I većina Cesarevićevih pjesama je zapravo uglazbenja, što dovoljno govori o njegovom stvaralaštvu. Ja sam izdvojio jednu pjesmu, nisam je ovdje imenovao, zapravo vjerujem da svi znate u kojoj se pjesmi radi, to je Balada iz Pregrađa. Pa ćemo je pročitati. Ilije na uglu petrolejska lampa, svjetlost crvenkasto žutu, na debelo blato kraj staroga plota i dvije, tri cigle na putu. I uvijek ista sirotinja uđe u njezinu svjetlost iz mraka i s licem na kojem su obično brige pređe u par koraka. A jedne večeri nekoga nema, a morao bi proći. I lampa gori, i gori u magli, i već je noć. I nema ga sutra, ni preko sutra ne. I vele da bolestan leži, i nema ga mjesec, i nema ga dva. I zima je već i snježi. A prolaze kao i do sada ljudi, i maj već miriše. A njega nema, i nema, i nema, i nema ga više. I lije na uglu petrolejska lampa, svjetlost crvenkasto žutu, na debelo blato kraj staroga plota i dvije, tri cigle na putu. Dakle, poznata pjesma, svima nama rado čitana, koja zapravo govori o toj gradskom sivilu, gradskoj učmalosti i svakodnevici gdje je dosadno, gdje ljudi prolaze, a on primjećuje da nekih ljudi nema, da su neki ljudi bolesni, umrli, zima je tu i njega i dalje nema i zapravo ponavlja se veznik i nema ga, i nema ga, i
tako da i nema ga više. Gdje on zapravo, točno možemo i ako zažmirimo, možemo primijetiti tu petrolejsku lampu na uglu i svjetlost crvenkasto žuto. Dakle, izrazito muzikalan i vrlo slikovit pjesnik. I još jedna pjesma njegova, pa ćemo s tom pjesmom i za danas završiti, pa evo, ako neko bude imao pitanja, slobodno pitajte, odnosno pripremite. Kaže pjesma Oblak. U predvečer je iznenada, ni od koga iz dubine gledan, pojavio se ponad grada oblak jedan. Vjetar visine ga je njihov i on je stao da se žari, ali oči sviju ljudi bijehu uprte u zemne stvari. I svaki je išao svojim putem, za vlašću, zlatom ili za hljebom, a on krvareći ljepotu svojim nebom. I plovio je sve to više, ko da se kani dići do Boga. Vjetar visine ga je njihov, vjetar visine raznog. Dakle, govoreći o oblaku, zapravo Cesarić progovara o ljudima koji ga okružuju, koji zapravo su, čije su oči uprte u zemne stvari, one prizemne stvari, vlast, zlato, a zapravo ne vide ljepotu neba na neki način. I evo ovim lijepim Cesarićevim stihovima bi ja završio za danas. Ostao nam je još jedan bard, ajmo to tako reći, hrvatskog pjesništva, Dragutin Tadijanović, ali evo njime ćemo započeti sutrašnju radionicu. Ja se zahvaljujem na pozornosti. Ako neko ima pitanja, pozivam još jednom da postavite. Evo vidim ovdje u chatu. Postavio je gospodin Rajić pitanje, zašto su po vašem mišljenju Tadijanović i Cesarić do tadašnjih dana ostali pjesnici koji se proučavaju od osnovne škole pa do fakulteta? Pa zapravo pitanje na to možete dati vi, pa zato što zapravo ste vi i vaša djeca neki način u osnovnoj i srednjoj školi čitali, interpretirali i Tadijanovića i Cesarića. Njihove pjesme mogli smo vidjeti, barem na primjeru Cesarića, Tadijanovića, nismo stigli danas obraditi, ali budemo, su pjesme koje su sve vremenske. Dakle, njih čitaju iznova generacije i generacije učenika i na neki način one se iznova interpretiraju i iznova obogaćuju, ja bih rekao, učenike koji ih čitaju, da zapravo to ne treba prestati raditi, naravno, nego da po meni čak treba i pojačati, dati Tadijanoviću i Cesariću i veći prostor u udžbenicima srednjih škola, osnovnih škola za hrvatski jezik i književnost, i zapravo na neki način treba te ljude obilježavati. Evo, ja ću reći da sam iz Petrinje, pa da je jedna osnovna škola koja je na sreću nedavno u potresu ostala čitava, gdje je zapravo ta škola Dragutina Tadijanovića, koju je on za svog života i posjetio, iznjedrila velik broj kvalitetnih učenika, ljudi koji su danas poslovni ljudi, iznimno uspješni ljudi, ali zapravo iz pjesništva i onog što mi u osnovnim i srednjim školama, pa i na fakultetima, što se tiče barem humanističkih znanosti, čitamo, pjesme su koje su zapravo sve vremenske, pa ako pogledate s druge strane i glazbene pjesme o glazbi od Olivera, Arsena Dedića i tako dalje, usporedive su sa pjesmama Dragutina Tadijanovića i Dobriše Cesarića,
Dakle, pjesme koje će na neki način ostati iza nas i da zapravo su one doista, doista važne za svakog od nas. Evo ga. Evo, gospođa Marija Švalek, nema na čemu, gospođa Marija Švalek je upitala zašto je vrlo često u javnosti naglašen Ujevićev bohemski način života naspram njegova književna rada. Pa, ono što je kod Ujevića problem i da zapravo to treba na neki način ne odvojiti od njegove osobnosti, u javnosti se obično vole takvi dijelovi života ljudi koje su izrazito popularni. Tinujević jest popularna osoba i dan danas u hrvatskoj književnosti vole isticati, pa neki način ne možemo reći da je Tinujević jedino što je u životu radio, sjedio u kafani i pio. Naravno da nije. On je bio izraziti erudit i čovjek koji je neprestance čitao i obrazovao se, prevodio i tako dalje. Da je zapravo bio sklon kafani i tom načinu života, jest, to je neminovno, ali da taj bohemski način života ne mora biti ono prvo što ćemo kod Ujevića primijetiti, nego da treba primijetiti nešto drugo. To je ono što u javnosti nekako treba promijeniti. Ne treba umanjivati da je taj njegov bohemski način života zapravo obogatio Ujevićeve pjesme. Mnogi pjesnike pjesništvo jednako alkoholizam, da, ali možda i to jest tako, ali kroz taj porok ih je kod Ujevića jednostavno i dolazilo do, odnosno on je kroz taj porok i iznjedrio brojne svoje pjesme i brojne svoje vrhunska književna dostignuća koja danas možda, da je to nije bio, ne kažem, alkoholičar i da nije bio pobornik kafana, možda mi danas te pjesme ne bismo čitali, ne bi ovdje o njemu raspravljali. Ja samo, dakle, u javnosti je naglašen taj bohemski način života, zapravo se na uštrb tog lirskog značaja koje je on ostavio i kojeg zapravo promatramo do dan danas. Zašto je tome tako? Pa ja idem iz perspektive masa, pa masa obično voli te aspekte života promatrati, a ne ovo što je zapravo izrazito, izrazito s druge strane vrijedno. Evo ga. Ja se Hvala. nadam, molim. Zahvaljujem evo na pitanjima. Vidimo se ponovno sutra, dakle nastavit ćemo sa obredom hrvatskih pjesnika Dragutina Tadijanovića, a onda ćemo dalje krenuti sa suvremenim pjesnicima i njihovim pjesništvom. Evo, hvala svima na pozornosti i doviđenja.